sigurna ročna veselja, možemo izgovoriti ovu pametnu rečenicu koju očekujemo sa skurnim pomoćima na svim prepekama. Otvaramo punkt prvi intermedijalni festival književnosti u Osijeku. Hvala što ste došli. Bilo je prepreka, bilo je korone, bilo je svega, ali želja je bila jača i odlučili smo da je sad to taj trenutak, da krenemo programom i da priuštimo ne samo Osijeku, nešto sasvim novo, jedan književni festival koji je u Osijeku je konačno dobio nakon svih ostalih gradova, a mislim da s obzirom na kapacitet umjetnika, studenata i čitateljske javnosti da i se kako je zaslužio da se to konačno dogodi. A osim toga i organizacijski nudimo na državnoj, možda i široj sceni, nešto sasvim novo. Prezentacije, književnosti u drugim medijima, književni tekst preveden u druge umjetnosti. Osim te posebnosti, posebnost je još jedna na koju smo ponosni da je cijeli ovaj program i to moramo naglasiti, na što znamo što smo ovdje pred vama stojimo, moramo govoriti do one koji ne stoje ovdje, a to su studenti. Cijeli program su kreirali oni studenti, možda je to omalovažavajuća riječ, mladi umjetnici. Mladi umjetnici koji su priredili izložbe, koncerte, performanse, zvukovne eksperimente, njihove instalacije, a pored njih mladi prijav stručnjaci koji će pratiti ovaj proces, studenti naših odjela za marketing koji prate i organizacijski cijeli proces. Dakle, ovo je rezultat i djelo mladih ljudi iz mladih snaga koji se proces koji se odvijao stvari pod našim mentorskom, mi smo samo mentori. Tu će biti hrvatski autori, i neki iznad Hrvatske koji će zbog poteškoća se javiti umom, ali imat ćemo, evo, reprezentativno izraz hrvatske književnosti popraćen nekim od popraćen interpretacijama pod mentorstvom nekih od najmodernijih hrvatskih umjetnika. Na ovo svečanom otvaranju, drago mi je da imamo i posebne goste. Da imamo predstavnike institucija koji su pokazale interes za ovaj projekt, koji nas podržavaju i čiji smo povjerenje stekli tako reći ovom ovakvom programu već na prvom izdanju. Ovaj festival je rađen da postane dio tradicije, nije rađen kao jednokratna avantura i mi već imamo jučer sastanak za dječje znanje. Zato je ovaj početak jedne dječje priče koja će se odvijati kontinuirano u ovo vrijeme sa istim novim postavkama, sa istim idejama i vjerujem istim entuzijazmom. Što se tiče posebnih gostiju, evo ja bih krenuo redom od Dragan je da nas prati grad Osijek i da je ovdje danas s nama i Dražen Avetić, pročelnik upravnog dijela odjela za društvene djelatnosti. Biće s nama i kao gost, kao povjerenje knjige, da ga možemo tako ugostiti. S nama se nadam da je ovdje, da imamo dosta posla s organizacijom i tehničkih poteškoća koje ćemo prevladati, koje su tekuće u svakom procesu. Imam Dizija Majić, tamo je kulturnog centra. Kulturni centar je lokacija gdje će se veliki dio programa odvijati. Tu je i gospođa Tatjana Rok, pročelnica odjela za turizam, kulturu i sport ispred Osječko. S nama je i profesor Robert Traponja, prorektor za umjetnu kulturu i međunarodnu suradnju s učilišta. Iznimno mi je drago da je ovdje s nama i gospođa Dubravka Đurić-Nemec, posljedna savjetnica ministrice kulture. Naša partnerska institucija, suorganizator, naš pratitelj u cijeloj ovoj avanturi je Filozofski fakultet i tu naravno ispred fakulteta naš dragi kolega Ivan Trojan, dekan Filozofskog fakulteta. I na kraju, ona ko prepoznala ovu ideju od početka i krenula samo ovom turu s velikom predređenom konjištom, dekanica Akademije za umjetnosti u Osijeku, partnersku instituciju, Filozofski fakultet, dekana Ivana Trojana, da nas uđe riječ. Hvala, dekanice.
iznimna čast da surađujemo sa Akademijom za umjetnost i kulturu oko ovako jednog velikog projekta koji se ne bi dogodio bez podrške grada, županije, ministarstva, kulture Republike Hrvatske. Osijek to zaslužuje. Osijek ne samo da ima veliki broj studenata koji brinu o kulturi, koji brinu zapravo o umjetnosti, već se unutar Osijeka do sada vrlo nevidljivo kreću ljudi koji su iznimni stručnjaci u svojim područjima i od njih danas možda potrebnije nego ikad prije valja čuti njihov glas. Ovo je prilika preko studenata, zapravo mentoriranih od strane tih stručnjaka, da jednostavno prozračimo atmosferu jednu u ovom gradu, ne samo da prozračimo, da ih uveselimo sa kvalitetnim umjetničkim sadržajima, a to nema bez upravo potpore sufinancijera, ali dakako i dviju institucija koji imaju za svoj zadatak brinuti o ljudima, brinuti o čovjeku s velikim zapravo to nam je najbitnije danas, upozoriti u ovom jednom robotiziranom društvu kako se i naš glas danas treba i itekako čuti. Evo, hvala vam. Ja, osim što ću vas pozvati na sve programe, programska knjižica vam se nalazi na stolicama, zamolit ću vas nakon našeg prvog i drugog dijela ovog svečanog otvaranja da posjetite našu knjižnicu. Priredili smo vam punk majice, neka grad koda u punktu s točkama i s majicama. Vjerujem da mediji neće zaustaviti svoju pozornost samo na ovom činu otvaranja, već ih pozivamo u stvari na konkretna zbivanja gdje ćemo prezentirati na koji način umjetnost čita književnost. I to nam je bilo u stvari bitno i najznačajnije što je Filozofski fakultet, institucija s uglednom katedrom za kroatistiku i Umjetnička akademija sa svojim umjetničkim sadržajima je nekako prepoznala njih, oni su se prepoznali nas i vjerujem da će sljedeći put imati i nove sadržaje sa možda drugim institucijama, ali ono što nam ove godine nekako nije uspjelo, ali mi puno hoćemo, pa to ćemo i ostvariti. Mislim da punkt treba biti i prostor jednog sajma knjige, pa nadam se da će kulturni centar i grad Osijek, županija nam omogućiti da i naš prostor ima jedan sajam, s obzirom znamo od Pule pa do Dubrovnika svako drugo mjesto ima neke škole ili neke sajmove. Mi ovdje od Zagreba, ne znam, imamo li sajam knjige, pa mislim da je dobro, evo tu je zahvaljujem zaslanici ministrice, tako je da naš glas možda dođe i tamo i da nekako Osijek kao sveučilišni grad, naše sveučilište dobije i taj punkt. Dakle, uživajte u našim programima, pratite nas, komentirajte nas na svim našim društvenim mrežama, a u tom dijelu programa zamislili smo jedno predstavljanje i razgovor o knjizi akademika Krešimira Nemerca Leksikon likova iz hrvatske književnosti, što je zaista jedan prostor, neću reći punkt, ali jedno ulazište u čitanju hrvatske književnosti, ne samo suvremene, naravno, nego od njenih početaka. Najznačajniji likovi su ovdje, ali ono što je iskorak i ove knjige je činjenica da je profesor akademik Nemec nije samo čitao likove iz prostora književnosti, već je u svojoj čitanji uključio i druge medije, a o čemu će biti riječ, o čemu je riječ točno u knjizi, pozdravljam prije svega autora akademika Krešimira Nemeca, urednicu knjige profesoricu Mire Stomašević. Ivan Trojan i ja ćemo pokušati vam informativno približiti knjigu. Knjiga je za čitanje, a ne za govorenje, a autor je ovdje s nama da on vodi glavnu riječ. No, prije toga, urednica koja je se upadla u poštac ovako velikim izazovima. Mislim da nismo mogli odabrati bolje autora,
posebno me danas vama predstavljati nekako mi se čini da ne treba, ali ipak ćete mi dopustiti samo nekoliko crtica iz te dobeđe biografije akademika Nemeca. Dakle, akademika Nemeca znamo kao profesora koji je cijeli svoj radni vijek proveo na Filozofskom fakultetu, na odjelu za suvremenu hrvatsku književnost, a zadnje dvije godine je bio i profesor na Akademiji za umjetničku kulturu u Osijeku. Dakle, autor je mnogobranih knjiga, znanstvenih radova, dobitnik je zaista vrhunskih nagrada, a možda samo ako bismo spomenuli povijest prvog romana od 1900. do 1945. Leksikon hrvatskih pisaca, hrvatski pripovjedači, povijest hrvatskog romana od 1945. do 2000. godine, Putevi pored znakova, zatim Čitanje grada urbano iskustvo u hrvatskoj književnosti, Gospodar priče, poetika Ive Andrića i Glasovi smine, te hrvatskološke rasprave 2017. Dakle, već sam kazala da je dobitnik mnogobrojnih nagrada, domaći i inostranih, boravio je kao sveučilišni profesor i u Klagenfurtu i u Berlinu, dakle, a kao gostopredavač odlazio je u mnoge zemlje, dobitnik je Federove nagrade za književnost, sveučilišni u Beču, također je dobitnik jedne velike nagrade Brandenburgske akademije znanosti u Berlinu, za iznimno doprinost i znanosti o književnosti, također je dobitnik i nagrade, državne nagrade Vladimir Nazor, kao i nagrade Josip i Ivan Pozara. Nadam se da tu nismo stali. Dakle, nakon tri zaista sjajne knjige u nagradi Lijeva, ovo je četvrta knjiga. Dakle, četvrta knjiga gdje je akademik Nemec dao povjerenje nakladniku i dakle svoje urednice. To, dakle, sa tim leksikonom, dakle, sa zaista dakle, vrhunskim dijelom Krešimira Nemeca, nakladnik je također želio pokazati da osim one ekonomske djelatnosti koje znamo da su nakladnici one koji zarađuju i stvaraju profit, ali da bi mogli dalje ulagati, imaju izuzetnu veliku i ulogu u kulturi, odgoju i obrazovanju. Zaista mislim da svaki nakladnik koji se tako ozbiljno shvaća svoju ulogu, da će onda posegnuti za takvim dijelom. Dakle, o knjizi će više profesionalni profesorica Slavić, ja bih samo željela reći da je knjiga imala izuzetnu pozornost, da je dakle, u časopisima je cijeli dio časopisa po 30 stranica je posvećeno leksikonu, iako je nažalost izašao u doba onog radnog zaključavanja, odavno kada nismo mogli baš predstaviti knjigu onako kako bi trebalo. Pa evo, pošto to je prvi hrvatski leksikon, dakle prvi na taj način načinjen, danas ovo možemo smatrati i prvim pravim predstavljanjem. Dakle, meni što je izuzetno zanimljivo od sto likova, odnosno junaka i junakinja, sa odličnim obilježima, odličnom je to što su i 24 sjajne junakinje, od toga dolaze tri iz pera naše Marije Julije Zagorke i samo jedna, ali jako jedna, Dubravke Ugrešić. Dakle, izuzetno vrijedan projekt, hvala profesoru na povjerenju i zapravo u razgovoru ću ja pisati što dalje, jer to je samo početak. Zahvaljujem se profesorici Tomašević. Pošto Ina i ja dolazimo iz istog, čini mi se, prostora, bazena, onda ti kao mlađa što je gospodin, hoćete malo nešto? Da, dobro ste rekli, profesor Nemec je naš profesor zapravo i dopustit ćete mi da uđem u ulogu zapravo njegovog mlađeg kolege, profesora novije hrvatske književnosti na Filozofskom fakultetu u Osijeku i niste doista, nismo mogli odabrati bolji početak otvaranja ovog festivala.
pogledajte iz razloga što imamo studente u središtu svih izdivanja, jer ovaj leksikon je sačinjen primarno za studente, za naprednije učenike, onda zatako gimnazijalce, ali i do sad smo unutar naših popisa literature imali barem trećinu profesorovih zapravo znanstvenih radova ili knjiga, a ja bih ovako malo slobodnije pristupio, kad sam rekao je da bih prihvatio ovu ulogu zapravo profesora novije hrvatske književnosti, pa bih vam izrekao par iskustava sa studentima unutar ovog kolegija novije hrvatske književnosti. Naime, kada se želim svidjeti studentima, to vam obično bude, jeli, kad vam studenti na početku dođu da ih zadobijete, da pridobijete njihovu pozornost, tada vam posegnem za jednim majstralnim znanstvenim radom profesora Nemca. Riječ je o jednom njegovom istraživanju koji je naslovljen negdje slika žene u hrvatskoj književnosti 19. stoljeća, tipovi ženskih likova u hrvatskoj književnosti 19. stoljeća. Iz kojih razloga? Dakle, većina studenata na filozofskom fakultetu, odnosno na kroatistici filozofskog fakulteta, je ovog ljepšeg zapravo spola. Iz tog razloga vam ja njima krećem govoriti o jednoj nepravednoj situaciji koja vlada unutar hrvatske književnosti 19. stoljeća, da su vam većina ženskih likova su izrađena dakako muškom rukom unutar naše književnosti. Usto, dakle, naši autori kada idu u izgrađivanje ženskih likova, da što će koristiti drugo nego mušku imaginaciju, fantaziju, i tako se doista kroz jedan pregled vrlo stručni hrvatske književnosti 19. stoljeća je profesor detektirao četiri jedna uvriježena tipa koji su zapravo jedan segment, jedan fundament i ove knjige, zato o tom i pričam. I dakle, kod ta muška fantazija, onda će s jedne strane vam odrediti, dakle, jedan lik koji je lako uhvatljiv u mrežu koja se naziva tip progonjene nevinosti, kućnog jednog anđela, vrlo jedan plah lik, jeli, koji profesor lako detektira još od unutar hrvatske književnosti, lako od Šenojine Dore, primjerice Rupićeve, i ona je rezultat, ali opet ponavljam, te jedne maskuline, recimo to tako, ruke. Ali, dakle, tu se ne zadržavaju zapravo hrvatski autori, jer će kao, dakle, jednog oponenta dakako morati smisliti i ona jednu crnu slutnju, jedan zmijsko, jedno obličje u femme fatale zapravo, pa će isto nam Šenoa dati svoju klar. Ono što je izrazito zanimljivije i kako se usložnjava ili sama situacija, tako mi krajem zapravo 19. stoljeća dobijamo onaj jedan štih zapravo i moderne, najave nekakve moderne, jeli, pa će nam se pojavljivati jedna produhovljena, uglavnom boleživa, jeli, žena koja će mnogo složenije razmišljati o svom jednom statusu, da bismo u konačnici na kraju samog stoljeća dobili konačno jedan primjer žene na putu prema samosvijesti, ali taj zapravo lik izgrađuju već naše autorice, jeli, ono što kad se nalazimo recimo u ovom prostoru, tu ne smijemo ne zaboraviti spomenuti Jagodu Trukevu i njezin sjajni roman Plenjer. Dakle, tu još tako da su Ivana Brlizovka, Veda, čitav niz, jedan autorica koje destruiraju ovu uvriježenu sliku, jeli, ovu jednu
na izgled lako čitivu, jer sada, nakon što pročitamo mi ovu knjigu, nakon što studentima tumačimo profesorove bilješke znanstvene, lako nam je onda, lako nam klikne, da, to je doista tako, no za tako nešto valja pročitati tisuće i tisuće stranica da bismo dobili zapravo ovaj jedan sukus ove muške priče o ženama unutar hrvatske književnosti 19. stoljeća. Ovo sam uzeo kao jedan primjer jer zapravo i studenti nakon tog predavanja koje je mnogo zanimljivije od ovog što sam ja sada rekao, vrlo često posegnu na kraju 3 ili 5 godina svog obrazovanja upravo za izučavanje dodatnim pojedinog ženskog lika unutar hrvatske književnosti 19. Nebrojeni su završni diplomski radovi napisani upravo zahvaljujući ovom članku koji sam rekao na samom početku, ali sada na jednom mjestu imamo, dakle, mnogo jednu opsežniju priču i profesorica Sadlić-Tomić je izrekla kako ona bježi nam sada iz medija književnosti i u prostore, ono što je meni izrazito zanimljivo u ovoj knjizi, u prostore zapravo kazališta i ova knjiga će biti izuzetna pomoć studentima ne samo Filozofskog fakulteta u našoj zemlji i jednostavno valja čestitati profesoru što doista olakšava s jedne strane život studentima i svima nama onda profesorima, a s druge strane potiče ili na daljnja istraživanja ženskih likova čija se zapravo prisutnost, odnosno tipologija usložnjava kako se bližimo početku 20. stoljeća. Evo, od mene toliko. Samo reći nekoliko rečenica, dakle, leksikon na 500 stranica, oko 100 natuknica, likovi nisu složeni kronološki, bez obzira što možemo reći da su paradigmatski za hrvatsku književnost, oni idu abecedno, možemo malo prokomentirati gdje su nam likovi suvremene hrvatske književnosti, jer mi doživljavamo paradigmatski ili ne. To će biti najbolji naš povod za jedan razgovor. Profesor Trojan je spomenuo da su u principu pristupi tipološki, pa ću ja samo navesti nekoliko tipova koji su mi ovako zanimljivi, što je profesor Nemec izdvojio kao paradigmatske figure. Dakle, Judita, to je po njegovom mišljenju, po mišljenju povjesničara i kritike, prvi zaokruženi lik hrvatske autorske književnosti. Putni anđeo je Dora Grubičeva, krhka žena je Lucija Stipančić, naravno, Laura je vam podale, a jaka i samosvjesna žena je Laura Lempak, odnosno Liga Varićeva, plemeniti vitez Pavao Gregorjanac, paradigmačne su i figure Ivice Kičmanovića i Tita Dorčića. Meni su osobno zanimljivi likovi dekadenata i suvišnih ljudi, kao što su Janko Borislavić i ostali, a to ćemo ostaviti, neka vi mu čitate da vidite, pošto se možda s njima na neki trenutak identificirati. A česti su i likovi neshvaćenih umjetnika koji slamaju, koji su uništeni malo građanskim sredinama, koji su dezorijentirani, bez obzira jesu li intelektualci poput Melkora Tresića ili Slobodana Despota. Ono što je također zanimljivo, zanimljivo je da su likovi nastali prema, neki likovi su nastali prema povijesnim prednošcima, pa na tom tragu profesor Nemec izdaja Osmana, Krstu, Frankopana, Smajla Kučenića. Gdje je mjesto ove knjige, odnosno koja je u stvari misija leksikona likova iz hrvatske književnosti, što mislim da je jedan dobar izazov i za nakladnika koji mi nemamo toliko baš leksikonskih izdanja. Ovo je prvi, kao što je rekao urednica Tomašević, leksikon likova. Imamo nekoliko leksikona hrvatskih pisaca, stranih pisaca, imamo nekoliko tematskih leksikona, ali
misija ove knjige koja je jedan kulturološki, već ću tako sublima, osim što bi se trebala naći unutar granica hrvatske kulturne sredine, ona bi trebala biti prezentirana i na stavističkim katedrama po evropskim i svjetskim sveučilištima. Trebalo bi se naći, ovaj naslov se sigurno trebao naći na stranicama Ministarstva vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske. Tamo postoji ikona literatura o hrvatskoj jezik i književnost, ali ne mislim da se na jedan dostatan način prezentira hrvatska kultura, književnost, umjetnost i baština. I zbog toga je nužno nekako upozoriti da ova knjiga nema samo svoje mjesto na policama kućnih biblioteka, kako je rekao profesor Kramarić, i ono moćno leže čitati ponekad u nekom liku. Već zaista ona treba biti nekako dostupna u različitim elektroničkim medijima, treba možda biti i prevedena na jedan od jezika kako bi se kroz likove mogla pročitati hrvatska suverenost i naravno baština. Dakle, ono što je sada moje jedino pitanje, koliko je trebalo za ovaj pothvat, gdje su nama suvremeni autori i je li možda gospođa Adela jedan paradigmatski lik, pa je šteta što nije u prvom izdanju u drugom će biti sigurno? Hvala vam. Hvala mojoj savršenoj urednici i mojim kolegama što su me napalili na klasi kolasnici. Rađena neka sociološka istraživanja, što ljudi pamte kad čitaju književne djela? Na prvom mjestu su likovi. Ljudi najviše pamte likovi. Dakle, to su naša najdublja čitateljska kultura. Što bismo mi bez Ane Karenine, bez Rodiona Raskolnikova, bez Elene Bomari, bez Ivana Latinovića, da nadrajem dalje. Dakle, mnogi romani ili drame imaju u svojim naslovima ime lika ili nešto što radi. Povratak Filipa Latinovića, gospođa Bovari, Ana Karenina. Svi pamtimo dobro učenicu procesa. Mora da je Josefa K. nekog prorekao kad su došli banom u vrata. Dakle, to su dakle naša najdublja čitateljska iskustva. Kad pogledam samo na sebe, što najviše pamtim? Pa nikada mi se neće vratiti ona čistoća čitanja, ona nevina čitanja kad sam se uživljavao sa velikim empatijom družbu Pere Kožice. Kad sam čitao Emilije detektive. To je nešto, dakle, to je ono bilo neiskvareno nikakvim teorijskim natrukama, dakle, nekako bazično čititeljsko iskustvo. Uživljavao sam sublinu nevečeka iz onaka Palova Rubicka. Ne zato što imam slično sa mojim predzvjednom, što je to zaista bilo magistralan lik. I naravno kasnije i na studiju i kad sam postao profesor, onda je to poprimalo drugačije razmjere i onda išlo u jednom drugom pravcu, dakle imam drugačije čitanje. Međutim, ono što je dakle, važno reći za početak, nema dobrog dijela s fabulom, a to nema dobrog lika. Pa eto, ne znam, u prvoj poetici Aristotel kaže na prvom mjestu je radnja, a likovi su stvoreni. Čak kaže na jednom mjestu, kaže tragedija može postojati i bez likova, ali ne može bez radnja. Mi sad možemo, nakon toliko stoljeća, obrnuti reći. Roman može postojati bez fabule, znamo da postoji i može funkcionirati, ali romana bez likova nema. A ako roman nema dobrog lika, on obično, ne znam, možda li neko navesti, uspjeli veliki roman koji nema nekada magistralna romana. Ako se vratimo da na hrvatsku književnost, možemo reći dosta da u ishodištu simbolično, dakle simbolično stoji Judita, dobro slajmo 500. obljetnicu tiskanja Marovića Judite, dakle jedna biblijska heroina, ali koja je čitao mogu ga čitati u različitim oblicima, sad imamo i suvremenim prijevodima i tako dalje. Vidjet će da je ta biblijska ljepotica obučena u renesansnom duhu, da je ona renesansna ljepotica,
da, da kad, se, kad, kad, se, kad se uređuje pudra, kad se stavlja nakit i ide u holofernom čador, da je ona prava renesansna, znanostna renesansna lijeva četvrtog svoga doba, iako je preuzeta iz, iz Biblije. Nešto je već rečeno, ali ovako da, da, da fokusiram u jednu točku. Dostojevski je rekao, svi smo mi proizišli iz govelje kavanice. Bazična schema, koliko s hrvatskih žena se proizlazi šema. Šema je stvorio taj prvi inventar. Dakle, plemeniti vite se su spomenuli, fatalna žena, progonjena nevinost. I imate lik neuspješnog intelektualca, Prijana Lovre, koji je začetnik, dakle, jedne tužne kolone hrvatskih polutana koji odlaze iz sela na školovanje u grad i u gradu propadu. Mi nemamo ni jedno, to je vrlo zanimljiv primjer koji opet karakterizira vjerojatno i neka crta naroda, mi nemamo ni jednog seljaka koji je došao u škola u grad koji uspio u gradu. Sjetite se recimo te žene za rastinjaka koji razreće sve u polcu, gori rod, uspjeva, uspjeva se ubaciti u visoko francusko društvo. Naši svi završavaju otužbu, ili samoubojstvom, ili ubojstvom, ili vrlo često psihijatrija, dakle završavaju u ludnici. Ovdje počinje, mikro tesnoćenje abecednim redom, Amadej Zlatanić, prvi lik dva svijeta. Dakle, hrvatski Mozart, kojega slama, slama društvena sredina koja ne razumije glazbu, koja ne razumije dubi smisao glazbe. Ovaj njegov jedan kolega kaže Zlataniću, kaže, tebi bi cijenio da si dobio na lutri pečenog vola, a to što si napisao simfoniju, to mi to nije brig. Sjetite se Ivice Kičmanovića, dakle, on je tužni predvodnik te naše studentarije koji dolaze u grad i propade. Svi odreda propade. Što idemo, ili recimo, imali smo lik fatalnu ženu, Klara Gruba, Umrad u Zlatarnom zlatu, taj lik se vuče i kroz cijelo 20. stoljeće. Možda su mu neke crte demonskog rata nestale, ali možda nije baš tako istično. Ne spređe se sa zmijom. Ali ako pogledate Bobočku, ako pogledate Barumicu Kasteli, to su razne fatalne žene koje vuku korijen iz 19. stoljeća. Što idemo više prema 20. stoljeću, likovi dobivaju više na psihološkom volumenu, oni postaju sve složeniji. Imamo zaista, možemo reći, nekoliko manjih stranih likova koji mogu ući i u svjetski inventar po svim svojim karakteristikama. Dakle, nešto smo preuzeli kao arhetipske figure i svjetske književnosti, imamo nešto i svojih samostalnih narodnih crta u tim likovima. U tom smislu samo da kažem da su kriteriji odabira likova bili prvenstveno objektivni, dakle nisam birao neke apartne likove za koje niko nije čuo, nego da su to likovi koji su temelji, dakle, iz kanonskih dijela hrvatske književnosti. A svega para sam uzeo po svom čeku, što bi se rekao. Recimo, morao sam uzeti Timothy Thatchera, Nenada Blixa. To dijelo nije zaslužilo, dakle nije neko kanonsko, nema neku vrhunsku dijelost, ali imamo prvi puta u svjetskoj književnosti lik nesretnog detektiva, detektiva koji mu ništa ne uspjeva, koji sve što radi, sve krivo radi. To će kasnije postati inspektor Kuzo, jeli? I je nastao puno kasnije. A mi imamo takav jedan lik. Morao sam uvrstiti i Edina Lakošku Cvitanovoga, kao danas je u modi ova sintagma politička korektnost, i taj lik je totalno politički nekorektan, dakle on o svemu ima loše mišljenje, sve to izriče, dakle, sve mrzi, i politiku, i ideologiju, i žene, i trudnice, i djecu, i što god mu pade napade, sve mu ide na žice. Morao sam jednog takvog tipa prikazati, mi se čini da on dosta dobro pogađa i sa žicom ovoga napada. Drugo izdanje, što bismo ostavili drugo izdanje? Ovo je otvorena knjiga. Ja ne znam uopće drugi izdanje, ali ovdje dobro se spomenuo, recimo, Adela je nastala nakon što sam ja napisao, dakle, lik Nade Gašić sigurno je zaslužio da uđe u jedan ovakav
danas imamo jako dobri pisaca, ali više nema više takvih markantnih figura, snažnih karaktera. Tu je neka deficitarnost. Ona možda govori i o slabljenju čitanja karaktera u hrvatskoj književnosti. Dakle, tu se zbivaju neki procesi koje je teško reći u kojem pravcu će to ići. Ali, upravo je čitanje Adele, odnosno Nade Gašić, ohrabrilo i pa tu se još može popisati. Ostalo, mnogi se možda neće složiti s ovim izborom, možda i neki drugi ide, kako bi to mogu daš bolje izgledati i se dokluži nekim drugim. Samo još jedna stvar koja je zanimljiva, koju nismo spomenuli, zanimljivo je kad sam rekao da nam ostaju likovi, pa ste mi lekli. Mnogi likovi imaju spomenik. Dakle, to su likovi, imate kamenitim vratima spomenik Dori Tukić, ulazi do kamenita vrata. 200 metara dalje na dorcu je spomenik Petrici Kerempuku. Dakle, likovi su dobri, imaju ulice u Zagrebu, ulica Šegeta Klapića, imamo spomenik Pomir. Dakle, likovi su nešto što obilježava naše čitanje literature i ja mislim da je to naše najdublje čitateljsko iskustvo. Prvi novovijeki roman je Don Quixote, dakle on već u naslovu ima jedan lik koji je obilježio cijelokupnu kulturu, a ta opozicija Don Quixote Sancho Panza, to će postati, da kažem, paradigmatska za karakterologiju. Dakle, prije korone, za vrijeme korone, poslije korone. Knjiga je pisana koronaznim uvjetima. Dakle, zapravo knjiga je zatvorena. Nisam kao Marcel Proust stavio šuto oko na neče vanjske zvukove, ali nastajala zaista u pandemiji, što mi je i pomoglo da se koncentriram i da jednu staru ideju, koja je dugo tinjala u meni, da privedem na takvom rezultatu. Ja vam čestitam na tom rezultatu, urednice, nešto ste rekli. Da, pa ne bih vas samo kazati da svaka knjiga ima svoj život, ovo je sad puno zapravo pravi život i puno bogatije kulture zapravo nemaju tako sve aneksije na ono što imamo mi. I ja bih zaista rekla da ne samo da je to pa za studente i profesore, nego bih rekla da je to one knjige koje bi trebalo ima svaka obitelj. Da je tako je sve, a nadam se da sve nam će, naravno moram da će profesor mene zelo puniti svoju jednu škrinjicu sa još dodatnim likovima i da ćemo mi doživjeti proširena i dopunjena izdanja. Ja se zahvaljujem i čestitam i nakladniku i urednici, autoru naravno, primarno profesoru Trojanu. I odmah bih vas pozvala na prvi teoretski punkt, možete malo pauza ako ste se zamorili, prvi teoretski punkt između slike i teksta, to je okrugli stol na kojem sudjeluje Dražen Alerić, Nebojša Ujanović, Valentina Majdetić, Dubravka Jurić-Nemec, Mirjana Tomašević je moderatorica i naš student, to će biti jedna ovako, ono će biti kako naš David plovi u ovim našim kulturskim prostorima. Hvala vam